90% bolesti nastaje iz jednog razloga. Evo kako spriječiti negativne emocije da ugrožavaju zdravlje. U fizici svijesti u ulozi posmatrača, dok je u savremenoj psihoterapiji posmatra kao temeljni dio osobe koja je svjesna svojih misli i osjećaja, identifikuje se s njima. Kada prepoznamo i probudimo svoju svijest, nailazimo na proces oslobađanja. Otuđenje od svijesti može biti uzrok raznih oboljenja i nesklada, dok nam prihvatanje svijesti donosi mir, ljubav i harmoniju. ...90% oboljenja su psihosomatska, što znači da su uzrokovana ponavljanjem destruktivnih misli i njegovanje negativnih emocija. Kako se približavamo svijesti, negativne misli imaju manji uticaj na nas. One gube moć djelovanja iz mentalnog svijeta na fizičkom nivou, odnosno negativne misli su spriječene da prave posljedice po naše zdravlje. Čovjek se sastoji iz tri elementa, uma, tijela i svijesti. Kada aktiviramo svijest, nastaje harmonija između uma, tijela i svijesti. Svjesna osoba je zdrava, a društvo od takvih pojedinaca je napredno i sretno. Svijest je važan element univerzuma, prirode i čovjeka, kao i njegove komunikacije. Osoba koja je razvila svoju svijest sposobna je da stvari i situacije života vidi kristalno jasno, onakve kakve one zaista jesu. Kod svjesne osobe prizma uma je vrlo tanka, što omogućava svjesno, objektivno iskustvo određene situacije, prihvatanje tuđih stavova i uspješnu komunikaciju u porodici, partnerskim odnosima i na poslu. Svjestan čovjek objedinjuje duhovno i materijalno u životu i to u nerazdvojenu organsku cjelinu. Zato pokrenite talas duhovnog buđenja kroz meditaciju, molitvu i male rituale, osvijestite svaki trenutak u svom danu i gledajte kako život polako počinje da se mijenja. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.